Vjerojatno ste već čuli za djeve iz bajki, mlade kraljevne i ljubke princeze. Čitali ste o njihovim pustolovinama, o čekanju na vrhu kule, spavanju stogodišnjim snom, pečenju pita od otrovnih jabuka. Čuli ste priče djevojaka kože bijele poput snijega, djevojaka lijepih i ljubkih i tako, tako sretnih. One se ne moraju bojati. Na kraju, njih će spasiti princ. Za njih će se boriti mladići i njihov će osmijeh natjerati svako čudovište da nestane. Nažalost, mnogo toga što ste čuli, samo su priče. Nekoć davno, rođena je djevojka čijim je žilama kolala magija. Pojavila se djevojka koja je trčala sa vukovima. Postojala je djevojka koju su bogovi proklali. Živjela je djevojka koja je ubijala čudovišta. Naše priče nisu sretne. Dali su nas prinčevima ili čudovištima. Prokleli nas i otjerali u nepostat. Lutamo svijetom, bježimo od bogova. Čudovišta iz mraka znaju naše ime. Tama čeka da nas ugrabi k sebi. Nekima od nas ukrali su djecu. Nekima od nas ukrali su dušu. Dali smo sve što imamo, svoju sreću i radost, svoje bogatstvo. Ako to nije bilo dovoljno, dali smo i same sebe. Svijet nas i dalje pokušava slomiti. Mi se i dalje ne dajemo. Mnogo nas je takvih. Dajte da vam ispričamo priču. Priču o djevojci koja je trčala s vukovima. Spasila kraljevstvo. Vladala kraljevstvom. Ubila razbojnike. Oženila zmiju. Hodala u cipelama od željeza. Pjevala vilama. Posjetila sunce. Izlječila princa. Pretvarala se u cvijet. Dajte da vam ispričamo svoje priče. Uvjeravamo vas da nijednu od ovih još niste čuli. Svijet ih je pokušao izbrisati. Mi ih držimo na životu. Mi ih i dalje živimo. Zovu nas bajkarice i ovo su naše priče.